održana 30. redovita sjednica vlade Brčko distrikta. Šef odjela za obrazovanje Momčilo Poljić donio je odluku o zabrani dvaju fakulteta. U Brčkom se razgovaralo o rješavanju problema Roma u naselju Prutače. Poštovani gledatelji, dobrodošli u novo izdanje Posavskih vijesti. Održana 30. redovita sjednica vlade Brčko distrikta. Mi smo danas razmatrali javne nabavke i generalno izvještaj o realizaciji budžeta koji je podnijela Direkcija za financije, tako da smo imali komplementarnu priču iz koje smo mogli zaključiti da nemamo razloga biti zadovoljni sa realizacijom budžeta, posebno u kapitalnom dijelu. I na to se mogu nadovezati i veliki broj žalbi, ali ono što nas u vladi najviše brine, to je procenat osnovanih žalbi. I mi smo evo danas zaključili da već preko sutra u petak na kolegu vlade zatražimo detaljan izvještaj o karakteru svake pojedinačne osnovane žalbe koja je desila se u pododjelu za javne nabavke, kako bismo konačno evo i pred javnost i pred medije izašli sa konkretnim imenima ljudi koji opstruišu rad ove vlasti. Imam utisak da se definitivno radi o planskoj opstrukciji. Toga u ranijem periodu nije bilo toliko. Pa već duže vremena na prostoru Brčkog distrikta raspravlja se da li je postojeća protivgradna zaštita dovoljna, da li može biti bolja, šta je to optimalna zaštita, da bi se riješilo tako jedno pitanje. Ja sam tražio od kompetentne institucije, to je protivgradna zaštita Republike Srpske iz Gradiške, koja je jedina mjerodavna je ustanova u Bosni i Hercegovini, da uradi jednu takvu analizu, uradili su jedan manji elaborat, predložili kako da u buduće izgleda protivgradna zaštita Brčkog distrikta. U tom elaboratu predviđeno je da umjesto sadašnjih 8 protivgradnih stanica bude 15, 5 novih bilo bi postavljeno, 4 u istočnom dijelu Brčkog distrikta, jedna bi bila postavljena u Rašljanama. Šef odjela za obrazovanje Momčilo Poljić donio je odluku o zabrani dvaju fakulteta. Empirika je dozvolila kontrolu. Izvještaj će biti uskoro gotov i naravno javno prezentovan, dok je Evropski univerzitet i Internacionalni univerzitet su se opirali kontroli, nisu dozvolili kontrolu zakonitosti rada. Izvještaj su gotovi i Odjeljenje za obrazovanje, u ovom slučaju koje predstavljam ja, je bilo primorano da im izrekne mjeru zabrane rada. A to je netačna izjava, to je dezinformacija, mi nismo njima ne dozvolili, mi smo dozvolili, to nije bila inspekcijska služba, to je neki oblik nadzora što smo dali u prvom slučaju mogućnost za prolongiranje termina radi toga samo što su studenti svi i univerzitet kao ustanova u tom periodu u momentu pauze. Poslali smo mu jedan faks u kome ga molimo da dođe 18.7. na univerzitet i on je došao 18.7. Sve što su oni tražili, to je, oni su i dobili. Osim toga što su tražili da se popišu po imenima studenti, kako se ko zove i da se slikaju njihovi dosjevi, što su mi rekli da je to protuzakonito i da mi to ne možemo udovoljiti. Odjel za obrazovanje je dana 22.7.2013. godine podnio zahtjev za pružanje pomoći, a dana 25.7. su odustali od podnijetog zahtjeva za pružanje pomoći od strane policije Brčko distrikta. Drugih zahtjeva za sad nema. U Brčkom se razgovaralo o rješavanju problema Roma u naselju Prutače. Ovdje se mora uključiti kompletna vlada Brčkog distrikta, skupština Brčkog distrikta, odgovorni odjeli, šefovi odjela, svakako uključiti romsku populaciju u rješavanje ovih problema. Ovo treba prevazići, mislim da ima prostora. Očigledno da zloupotreba u određenoj papirologiji kršenja zakona ima.
treba vratiti sve na početak, treba preispitati kako su ljudi došli do ovih placeva, kako su zamjenske parcele urađene, to više niko ne zna. I na kraju ovdje ja sam i rekao da ovdje ima i političke primjese, jer su Romi imali placeve na Ilički. Zašto je tadašnji gradonačelnik zatražio od tadašnjeg supervizora da se ti Romi sa Iličke imjeste na Prutače, dakle u federalni dio Brčkog distrikta? Brčkog distrikt, kad je u pitanju program preka stambenog dana Roma, izdvaja redovno svoja budžetska sredstva za ovu namjenu u svom budžetu, također i kroz projektne prijedloge u Brčkog distrikta dolaze sredstva sa nivoa države Bosne i Hercegovine, odnosno vijeća ministara, dolaze sredstva za rješavanje i ove problematike, znači stambene problematike građana Roma u Brčkog distrikta. Znači, treba vlast da uradi svoj dio posla. Prvo, treba ova djeca što se šeću po ulicama da donesu zakon da moraju ići u školu, da ne hodaju po ulicama. Najveće svetište Gospe od Anđela župa u Gornjoj Tramošnici i ove godine će 2. kolovoza biti odredište mnogih vjernika. Župa Gornja Tramošnica 2. kolovoza slavi Gospu od Anđela. Najveće je to svetište Gospe od Anđela u Bosni i Hercegovini. Prije rata se u Gornjoj Tramošnici okupljalo i do 15.000 vjernika, nakon posljednjeg rata dolazi ih i do 5.000. Mise trodenice su počele jučer, a bit će okončane sutra. Nakon sutrašnje mise oko 19:30 u župnoj kući u Gornjoj Tramošnici će biti održana promocija knjige Župa Donja Tramošnica u povodu 40 godina osnutka župe. Autor knjige je fra Marijan Karaula, koji će govoriti i na promociji. Osim njega, na promociji će o knjizi govoriti monsignor dr. Mato Zovkić i fra Mirko Filipović. Za nedavno izgorjelu županijsku bolnicu u Bihaću, Crveni križ Federacije Bosne i Hercegovine pokrenuje akciju pomoći. Crveni križ Federacije Bosne i Hercegovine pokrenuo akciju pomoći za obnovu kantonalne bolnice dr. Irfan Ljubijangić u Bihaću, koja je stradala u požaru prije nekog vremena. Pozvani su i mještani Bosne i Hercegovine, vladine, nevladine institucije, gospodarski subjekti na sudjelovanje u aktivnosti pomoći. Račun je otvoren kod Raiffeisen banke, a njegov broj je 161 70 850 119, kao i na brojeve humanitarnih telefona 090 291 032 za korisnike mreža BH Telekoma, odnosno 092 890 830 za korisnike mreža HT Mostar. Za sve informacije možete se obratiti na adresu Županijskog i Općinskog Crvenog križa u Orašju. Jučer je u Domaljevcu odigrana tradicionalna humanitarna utakmica između Bedlu Boysa i Torcide. Jučer je u Domaljevcu odigrana tradicionalna humanitarna utakmica između udruge navijača Dinama, Bosanske Posavine i navijača Splitskog Hajduka. U predigri su igrali veterani dvije ekipe, a završilo je pobjedom Torcide 1:0. Središnji dio tradicionalnog susreta, dvije navijačke skupine, protekaju u zanimljivoj i neizvjesnoj igri koji je krasilo fer i korektno ponašanje igrača obje ekipe. Utakmica je okončana rezultatom 1:1, a golove su postigli za bile Ivan Breškić, a za modre Mato Knežević. Dekor na tribinama bio je za svaku pohvalu i u znaku navijačkih skupina, pa tako nije izostalo i gromoglasno navijanje, baklje, petarde, ali sve se odvijalo u granicama dozvoljenog. Sedmi susret dvije ekipe okupio da sada najveći broj gledatelja, koji su prepoznali ideju navijača i pomogli humanitarnu akciju. Prodano je više od 700 ulaznica, a kompletan prihod sa utakmice bit će uručen obitelji Snježane Adamčević iz Domaljevca. Posjetili smo ronilački klub Nemo iz Brčkog. Danas smo počeli akciju čišćenja, ovdje gdje vidite ispred dijela kupališta gdje naš kakaši treninge radi redovno. Imamo puno ovdje smeća za ostalog i zajedno u saradnji sa kajak klubom pokušavamo danas to riješiti, da krenemo sa čišćenjem kada dole prema mostu. Tako da ima ovdje raja siđa, se okupa, da priveže čamac i tako dalje. Pa nije nadležnost, ali osjećamo da smo dužni da malo sredimo našu obalu, ipak naše, mi smo tu svaki dan. Malo nas je vlada pogurala nekim novcem, tako za uzvrat i za zahvalnost molim da i mi nešto pridonesemo zajedno sa kajak klubom u saradnji. Svaki dan držimo neku, ne kažem, patrolu po Savi sa dva čamca. Obilazimo kupalište Rajevo selo, Brezovo polje i tako gdje se narod kupa. Ronimo svakodnevno, nalazimo koje kakve starine i uglavnom svaki dan proučavamo Savu, istražujemo nova sticanja, nova saznanja, svašta nešto, eto tako. Ovdje imamo danas pomoć našeg susjednog kluba, ronačkog kluba Nemo.
na neki način mi smo tradicionalno povezani, pomažemo se međusobno. Oni konkretno danas nama pomažu u čišćenju platoa oko pontona. Hvala vam za pozornost, vidimo se i sutra u 20 sati.